Prepreke su one strašne stvari koje vidite kada maknete pogled sa svog cilja. Kada vam se čini da sve ide protiv vas, sjetite se da avion polijeće protiv vjetra, a ne s njim. Ako uvijek radiš ono što si uvijek radio, uvijek ćeš dobiti ono što si uvijek imao. Vizija bez izvršenja samo je halucinacija. Idealist je osoba koja pomaže drugim ljudima da budu napredni. Neuspjeh je jednostavno prilika da počnemo iznova, ovaj put inteligentnije. Kvaliteta znači raditi to kako treba kada nitko ne gleda. Tajna uspješnog života je pronaći svoju svrhu i onda to učiniti. Razmišljanje je težak posao. To je možda razlog zašto se tako malo ljudi njime bavi. Ne postajete bogati onim što zaradite, postajete bogati onim što ne potrošite. Ako svi zajedno idu naprijed, onda će se uspjeh pobrinuti sam za sebe. Bilo da mislite da možete ili mislite da ne možete, u pravu ste. Ako se ne mogu nositi s izazovima, dopuštam im da dođu k meni. Posao koji samo zarađuje je loš posao. Ne možete naučiti u školi što će svijet raditi sljedeće godine. Najveći neprijatelj kvalitete je žurba. Ništa nije osobito teško ako ga podijelite na male zadatke. Ne traži grešku, pronađi lijek. Dok radimo svoj posao, služimo svijetu. Jedno od najvećih otkrića koje neka osoba napravi, jedno od njihovih velikih iznenađenja, jest otkriti da može učiniti ono za što se bojao da ne može. Okupiti se je početak, ostati zajedno je napredak. Raditi zajedno je uspjeh. Većina ljudi troši više vremena i energije obilazeći probleme nego pokušavajući ih riješiti. Da sam pitao ljude što žele, rekli bi brže konje. Ne postoji čovjek koji nije sposoban učiniti više nego što misli da može. Nasjeci svoja drva i grijat ćete dvostruko. Na vama je hoćete li novu godinu koristiti kao kočnicu ili kao motor. Poslodavac ne daje plaću. On je samo isplaćuje. Plaću daje kupac. Preko noći postaje slavan samo onaj koji je danima neumorno radio. Prije svega, priprema je tajna uspjeha. Učiniti više za svijet nego što svijet čini za vas, to je uspjeh.